Razlog današnjeg ovdje dolaska je obilježavanje 13.9.1991. godine, kada je na ovom mjestu formirana prva bojna 111. brigade. Naime, to je bilo jedan teški period, još je JNA bila u gradu Rijeci i to je gotovo obavljeno u tajnosti. Prvi članak iz Novog lista je od 20.9. kada se govori da se je ta postrojba okupila u jednoj mjesnoj zajednici, ali ne navodi se nigdje ni što, tako da se kažem, sve je to rađeno u jednoj velikoj tajnosti. Ta bojna 111. brigada je inače ranije bila osnovana, 2.7. to je povezano sa prvom akcijom te brigade, a to je kada je krčka bojna štitila aerodrom na Krku. To je vrijeme rata u Sloveniji. Znači, kasnije se ustanovilo da se Rijeka ne može i Opatija ne mogu braniti na područjima Rijeke i Opatije, već da treba ići u Liku i osnivanje ove bojne i cjelokupne brigade ima veze i sa time. Znači, jednostavno moralo se uključiti u obranu u Lici. Ta bojna Opatija je imala u njoj jednu satniju i to prvu, znači prva opatijska dobrovoljačka satnija, takozvani opatijski štakori, koji su se danas ovdje okupili i zapravo žele obilježiti, znači, osnivanje te bojne. Oni su ovdje došli 16.9. i zadržali su se nekih desetak dana na obuci. Nakon toga su nastavili sa obukama u Mučićima i u Zagorima kraj Crikvenice, a 14.11. otišli su na Ličko bojište gdje su se zadržali do kraja 1991. godine. Mi ćemo to na današnji dan obilježiti na današnji dan jednostavno ovdje jednim kratkim sakupljanjem kod ove ploče. Znači, bit će nešto kratkih govora da bi se opće podsjetilo na važnost tog čina osnivanja te prve bojne, a nakon toga, znači, će se nastaviti sa jednim druženjem, naravno, koji su, drago nam je da su se odazvali ovdje i neki od zapovjednika cijele 111. brigade i te bojne. Nakon toga, znači, ćemo otići u Poljane kako bismo nastavili sa druženjem. Znači, sve je to vrlo bitno i edukativno. Znači, ovakva okupljanja, da otiđu u medije, da se na neki način da značaj domovinskom ratu i doprinosu stanovništva, u ovom slučaju Liburnije, njezinom tijeku i na kraju slavnom i okončanju. Pa evo, to je baš specifičan dan bil. Koliko? 33 leta nazad. To je praktički bilo uz ove pojedinačne stvari što smo mi sudjelovali na gotovo 15 objekti koji su osvajani. Ovo je bio prvi organizirani odlazak satnije, odnosno postrojbe jačine satnije, odnosno tad je još bila četa i to je bila opatijska četa. I naravno, svaka prva stvar kad se događa nosi svoje, ajmo reći tako, iskustvene stvari, odnosno pogreške koje se događaju i u hodu ispravljaju. A to je bilo tako vreme da smo mi u hodu se iskupili i obučavali i ratovali i kretali i moram konstatirati da je to bilo jedno jako dobro iskustvo za daljnje djelovanja borbena i neborbena 111. brigade i da smo tim činom postali mi puno pametniji i puno iskusniji. I na tome moramo zahvaliti najviše opatijskoj satniji, tako da je u redu ovo obilježavati te datume, da se trefimo ovako, vidimo. Nažalost, svako leto nas je sve manje, ali dokle se more, treba to održavati, tu tradiciju i prisjećati se tek dan.
jer su to dani, ipak dani ponosa, kekse i dalje mi trebamo ispamećevati i obilježavati. E, toliko i hvala vam što ste bili pažnji.